Kurčina, malo, to što malo fali, to devojci sreću hvala. Priliku za poravnanje ima igrač sa brojem 7. Mahmutović. Ajmo, vodi roga! Znači koliko je Goka staniš u Na golu Boriša Bodiroga. Lijeva, Bodiroga! Bodiroga ide! Puno lijeva! Uo, crveni, promaši! Gotov si! Jesam ti rekao lijeva! Voli ti svoju majku. Lopta ide igrač sa brojem 55 Macanović. Sjedi Jovana! Sjedi. Duel Macanović-Erić. Neću vas. Ajmo, Vaca! Gol! Svaku cijeni, Loptu uzima Fedor Petrović, igrač sa brojem 24. Još jedna prilika za Borišu Bodirogu. Ovaj sada možda. Živa ova, kašta, je vruća. Uo, samo ako promaši, jebi. Eće! Mihajlović. Zvijezda 2. Ne primi, da tu. Da odvani ovo da ne primi. Ovo je sve. Vodiš jedan rad. Sada Kobrović promijeni. Ovo izgleda ni Turci ne mogu. Gotovo je. Aleksandar Vojnović, igrač sa brojem 23, ima priliku da smanji vodstvo domaćih. Ovaj je baš ovaj. Pravi! Šet! Živa! To i radi Vujnović Aleksandar, 4-3. Znači to je, da. Ovo je rešao. Mora dati ovaj... Nije mora dati. Ovaj prilazi igrač sa brojem 17, Dušan Ristić. Danima, ne maksimiziraj samo. Ristić Erić. Četiri su udario, tako? Još po jedan. Samo malo pomjeri. Pomjeri da čovjek more snimat. Šefe, deveti Boriša Bodiru. Ja pomjeri malo da čovjek more snimat. Ajmo Bodiroga! Bataj!
na Partizan. Dobro je.